Telenor je u saradnji sa Ministarstvom za informacijono društvo i telekomunikacije kao i Ministarstvom prosvjete organizovao radionicu koje je prisustvovalo 20 učenika osnovnih škola i to iz 5 crnogorskih gradova Podgorice, Bara, Nikšića, Cetinje i Berana. Na radionici uz predavače iz oba ministarstva i kompanije Telenor su bili predavači koji su zapravo stručnjaci kada je u pitanju internet, sigurnost na internetu i koji su kroz interaktivne radionice, dinamične vježbe prezentovali djeci sve one dobre strane koje internet ima, kako mogu da ga koriste, kako za edukaciju, tako i za zabavu, ali koji su to neki alati koji mogu da koriste kako bi zaštitili sebe, svoje učenjake i kako bi možda pomogli roditeljima da uvide koje su to sve prednosti interneta i da internet bude dobro mjesto za zabavu ne samo za njih, već i za njihove roditelje. Radionica je prvi korak u onome što slijedi, a to je vršnjačka edukacija u ovih 5 gradova, gdje će upravo djeca koja su danas bila na radionici i postala ambasadori sigurnog interneta, raditi slične radionice sa svojim vršnjacima i njih edukovati kako da uživaju u internetu i da učine da vrijeme koje provode tamo bude sigurno, bezbjedno za njih. Naravno, pored rada sa djecom, Telenor i oba ministarstva će nastaviti da rade i sa profesorima i sa roditeljima. Interesovanje koje su djeca pokazala za ovu radionicu je bilo zaista nevjerovatno, ali nivo informacije koje oni imaju i koje će moći da prenesu na svoje vršnjake. Sam da je ovo bilo fantastično druženje, upoznali smo se, družili, ručak je bio fantastično. Mislim da smo danas neke nova prijateljstva i nove informacije o internetu i kako predivno ga koristimo i želim da se zahvalim svim profesorima. Stvarno je bilo prelijepo, ja kad sam saznala da ću biti uključena u ovaj projekat, baš sam uzbuđena i mislila sam da će super da bude, ali ovo je bilo i puno bolje nego što sam očekivala. Svi su mi drugovi rekli što će ti to, ja sam sam mislila da je to nešto bez veze i nisam uopšte ni shvatio o čemu sad, a kad sam došla ovdje shvatio sam da je to nešto dobro. Kada naši vršnjački edukatori, odnosno ambasadori sigurnog interneta, urade radionice sa svojim vršnjacima, sljedit će nova radionica, napredna za njih i neke nove informacije i neke nove aktivnosti od kreiranja postera koji će se naći u svim osnovnim školama od septembra mjeseca, priprema međuškolskog takmičenja za ovih 5 škola i promocije opšte ideje sigurnog interneta, dobrih strana interneta, edukacije na internetu i zabave na internetu, opet ne samo za djecu, već i za njihove roditelje. Već u septembru će uslijediti jedan veći dio ovog projekta, odnosno jedna velika priča, a to je prvi nacionalni forum na ovu temu i naravno nastavak ovog projekta, jer ovo je zapravo samo početak jedne priče u kojoj su Telenor i Ministarstvo za informacijono društvo i telekomunikacije dugoročni partneri.